Dobrodošli u novu sezonu emisije Kuhajmo s Panoramom. Restoran Panorama nalazi se na trgu Josipa Broza 2 u novoj poslovnoj zgradi MV Trend centra na drugom katu. U našem prekrasno uređenom restoranu možete osim u odličnoj hrani uživati i u panoramskom pogledu na grad. U restoranu kapaciteta od 120 sjedećih mjesta možete organizirati svoje obiteljske proslave, svadbe, razne domjenke, a nudimo i catering. Sve to pripremit će vam vaši stručni majstori kuhanja koji svoje bogato radno iskustvo prenose na delicije, a koje će vam poslužiti naše profesionalno i ljubazno osoblje. Iz bogate ponude restorana Panorama izdvajamo gotova jela, a la carte razna jela od ribe, a ponosimo se i biftekom u zelenom papru. Također nudimo i brzu hranu poput jela sa roštilja, ali i bogat izbor pizza. Za sve dodatne informacije slobodno nas kontaktirajte, posjetite i uživajte u našim specijalitetima. Lijep pozdrav iz restorana Panorama. Ja sam Dražen Sačerić, voditelj kuhinje restorana Panorama i u novoj sezoni surađujemo sa tvrtkom Ledo. Pripremat ćemo za vas razna jela, fine slastice, ukusne juhe. Tako gledajte nas i dalje. Pozdravljam sve naše vjerne gledatelje koji su nas gledali do sada i koji će postati novi gledatelji. Sada će se predstaviti moj kolega Ivan i predstavit će vam tvrtku Ledo. Lijep pozdrav. Ja sam Ivan Kovač, gastronomski prezentator hrane za Ledo. Imam neki par natuknica koji bi htio danas reći nešto o mojoj tvrtci. Ledo je danas najveći proizvođač industrijskog sladoleda te najveći distributer smrznute hrane, stoga ne čudi što su ledovi proizvodi prisutni u gotovo svakom domaćinstvu. Za vas smo pripremili raznovrsne recepte koje se pripremaju brzo i jednostavno, u tome će vam pomoći Ledo proizvodi. Danas kuhamo njoke na vrtlarski. Za ovo jelo smo pripremili Ledo luk sjeckana kockice, o njemu ćemo malo više poslije reći, savršene njoke od Leda, 100% od krumpirovog tijesta. Zatim zlatnu mješavinu koja se sastoji od grašak, kukuruz i mrkvice na kocke. Zatim nam je potreban sir parmezan na ribani, vrhnje za kuhanje, ulje za pirjanje i začini. Za dekoraciju koristimo sjeckani peršin. Krenimo s postupkom. U tavu ulijemo ulje. Ja ću pristaviti vodu za njoke. Mogu ja njoke kuhati, pripremati. Možete, kolega. Njoke se mogu na razne načine pripremati. Vodu moramo posoliti. Da nam se ne bi njoke zalijepile, dodamo ulja. Njoke možete sa umakom od vrhnje, sa umakom od sira raditi. Možete sa raznim umacima od povrća raditi. Vrlo je jednostavno zakoristiti ih. Skuhajte ih 5 minuta u vreloj vodi. A ti nam sada nešto, Ivane, reci o luku. Mogu se još i koristiti za nekakve razno razne i kuhana variva, kao nadomjestak tijesta unutra, kao zapečeno. Super, ja bih to stavio u čobanac, na primjer. Moguće. Ulje nam se ovo zagrijalo. Možemo staviti luk. Luk je duboko smrznut proizvod Ledo, pakiran po 450 grama. Ne plaćete od njega. Možete koristiti onu količinu koja vam je potrebna, a ostatak stavite natrag u zamrzivač. A nešto više nam može još i Ivan reći o luku. Specifičan je po tome što nema više neugodno mirisa prilikom guljenja luka i vrlo je brzo u pripremi.
Njoke na Vrtlarski možete degustirati i probati u restoranu Panorama. Koristimo također i ledo proizvode u kombinaciji sa svježim sezonskim povrćem, ali i koristimo kvalitetne mješavine ledo proizvoda. Luk je omekšao, možemo dodati. Znači, možemo mješavinu. Mogu ja saznati od tebe koje mješavine povrća još imate? Imamo razno razne mješavine, znači tipa meksičke mješavine, koja je slična dosta zlatnoj mješavini. To ćemo napraviti jedan ljuti, pikantan umak za sljedeći puta za njoke, može? Može, Dražen. Moja voda kuha, ja bi svoje njoke stavio u vodu. Kada isplivaju na površinu vode, naše njoke su spremne za serviranje. Ja sam pripremio vrhnje za kuhanje kojim budemo podleli naše povrće i pirjani luk. Povrće je omekšalo. Mogu ja sve podliti. Ko nije ljubitelj vrhnja, može ovo raditi na bazi mlijeka pa zgusnuti sa brašnom, gustinom i raznim škrob brašnima. Moje njoke kuhaju. Promiješat ću ih. Ćemo dodati malo soli. Malo papra. Uzeti tanjur kojim ćemo servirati naše jelo. Njoke su isplivale na površinu. Dobro ih odsjedimo. Ako ih koristite kao prilog, možete ih još baciti u tavu na maslac. Tvoj umak savršeno izgleda. Hvala, Dražen. Šta ćemo još dodati u umak? Može se staviti još žlicu parmezana. Evo, ja sam pripremio parmezan. Da se bolje poveže sastav vrhnja sa svježim povrćem. Pustiti da malo reducira. Stvarno dobro izgleda. Da li ja to mogu malo degustirati? Slobodno. Ivane, ovo je savršeno jelo, brzo je pripremljeno, a jako lijepo i šareno izgleda. Vrhnje se povezao sa ledovim povrćem i slobodno za serviranje. Ja sam pripremio ružicu od rajčice, kore rajčice, koja će nam poslužiti kao dekoracija za ovo jelo. Ja ću to malo posipati sa parmezanom. Imamo istjeckanog peršina. I sve ćemo ukrasiti našom ružicom od rajčice. Mislim da nam je ovo jelo savršeno ispalo. Slažem se. Naše današnje jelo je spremno. Ja i Ivan iz tvrtke Ledo želimo vam dobar tek.